Sedamdeset i devet. Niohalfjas. Pridjevi dva. Adjektivo to. Imam plavu haljinu na sebi. Ja ha en blå kjole på. Imam crvenu haljinu na sebi. Ja ha en rød kjole po imam zelenu halinu na sebi. Jaj har en grøn kjole Kupujem crnu torbu. Jaj køber en sort taske. Kupujem smeđu torbu. Jaj køber en brun taske. Kupujem bijelu torbu. Jeg køber en hvid taske. nov auto. Jeg har brug for en ny bil. Trebam brz auto. Jeg har brug for en hurtig bil. udoban auto. Jeg har brug for en komfortabel bil. Tamo gore stanuje ena stara žena. Dera obe bo ta ena graml kvinne. Tamo gore stanuje ena debela žena. Dera obe bo ta ena čuk kvinne. Tamo dolje stanuje ena znatijeljna žena. Dera nede bo ta ena nizkja kvinne. Naši gosti su bili ugodni, prijatni ljudi. Vores gesta var raha menesko. Naši gosti su bili pristojni ljudi. Vores gesta var hrfliji Naši gosti su bili zanimljivi ljudi. Vores gesta var interesante menesko. Imam dragu djecu. Ja ha söde Ali susjedi imaju bezobraznu djecu. Men naboerna ha frekke børn. Jesu li vaša djeca dobra? Er dine børn artier?